Vježbaj doma. To vrijedi i za mene i za tebe. Izbjegavajte veće grupe ljudi. Često perite ruke sa punom i vodom. Budite odgovorni i ostanite doma. Ostanite doma. Pozdrav, moje ime je Marko Sutreški, trener sam u nogometnom klubu NK Lokomotiva i danas ću vam pokazati nekoliko vježbi koje možete raditi doma u uvjetima u kojima se svi nalazimo.